Nogometaši Rijeke pobjedili su Lokomotivu na gostovanju u Kranjčevićevoj i tako izborili polufinalne Kupa Hrvatske. Strijelac jedinog pogotka Roman Bezjak je s nama. Roman, je jedan ali vrijedan pogodak danas. Da, danas neću ništa drugo komentirati ni igru, ništa. Bitno je da smo mi to dobili i da idemo u polufinale. Dobro, kratko ipak analiza utakmice, bilo je ponovno teško i tvrdo. Pa da, mogu samo reći da sad je ovako počelo biti hladno i uvjeti nisu više kako su bili malo prije mjesec dana, tako da je svaka utakmica teško. Imaš neku želju za polufinale Kupa Hrvatske ili je bez obzira šta ždrijeb donese? Ma nemam nikakvu želju. Kad imaš cilj ići do kraja, onda trebaš biti bolji od svih.